Vrlo lako možete sve provjeriti. Moje izjave su konzistentne cijelo vrijeme. Mi smo u međuvremenu objavili i izvještaj na web stranicama, dakle ono što sam govorila u Saboru, koji je sastavljen naravno na temelju izvještaja gospodina Trupkovića, koji je bio zadužena osoba za provesti taj projekt. Mi smo objavili isto tako popis svih zgrada, svih kvadrata, datum kad su snimane, kao i podatak tko je naručio snimanja. I ono što želim i ovaj put reći i istaknuti, i sa toga stojim cijelo vrijeme, dakle, ovo je bio legitiman posao, profesionalno napravljen, dogovoren 2 dana nakon potresa, da bi se žurno snimile zgrade, da bi se spriječilo stradavanje ljudi, jer je na temelju tih snimaka bilo moguće ići u demontaže nesigurnih dijelova, da bi se preciznije procijenila šteta. Na temelju ovih snimaka mi smo elaborirali, argumentirali produljenje korištenja Fonda solidarnosti, jer je to bila znanstvena, egzaktna metoda za dokazati progresivne štete, i dio snimaka je korišten za projektiranje. Jedan dio, nije sve. Dakle, taj posao je bio jedini ispravni koji smo mi trebali u tom trenutku i mogli poduzeti. Nažalost, postoji sumnja da su pojedinci na Geodetskom fakultetu, a sada vidimo da je o tome očito saznanja imao i jedan djelatnik Ministarstva kulture, to pokušali zloupotrijebiti za osobnu korist. Međutim, činjenica da je Ministarstvo kulture i medija uočilo problem, da sam ja tada donijela odluku da se prekinu sve isplate, i to je bilo puno prije nego što su počela bila kakva istraživanja, pokazuje da smo i u tim okolnostima mi napravili sve ono što smo trebali. Zašto dakle, zato jer su bili, to sam isto tako svaki put rekla, da dok su izvidi, to sam rekla i u Saboru, možete preslušati moje izjave, nikad nisam do sad javno rekla da smo spriječili isplatu 3,2 milijuna eura, zato jer su u tijeku bili izvidi, zato jer sam poštivala upute da o tome ne smijemo govoriti. Danas, kad je to napisano u priopćenju EPO-a, danas to i ja mogu javno reći. Dakle, ne da mi nismo nešto napravili, nego smo upravo napravili ono što je trebalo, spriječili smo štetu za Ministarstvo kulture i za državni proračun.